Dobar dan, ja sam Mate Kosor i u ovom videu pokazat ću vam jednu numeričku metodu za rješavanje jednadžbi koja se naziva metoda tangente ili Newton-Raphsova metoda po Isaacu Newtonu koji je između ostalog otkrio zakon gravitacije, derivaciju u matematici i mnoge druge stvari. Zapravo, ova metoda originalno traži nul točke za realnu funkciju jedne varijable. Međutim, kao što znate, svaki put kad imamo jednadžbu s lijevom i desnom stranom koje su realne funkcije, to možemo preoblikovati tako da prebacimo ono što je na desnoj strani na lijevu stranu sa predznakom minus i onda na desnoj strani ostane nula. Na lijevoj strani imamo neku funkciju koju zapravo tražimo nul točku. Vidjet ćemo to malo kasnije. A sada vam želim reći koja je osnovna ideja ove metode tangente. Pa riječ je o tome da ako imam funkciju, ja znam da u nekoj okolini oko dirališta tu funkciju jako dobro mogu aproksimirati tangentom. I ja se nadam da ako zamijenim funkciju sa pravcem, odnosno sa tangentom u diralištu, da će tangenta imati nul točku koja je blizu nul točke funkcije. S obzirom da je tangenta vrlo slična funkciji, barem tu negdje oko dirališta, ja se nadam da će i nul točka tangente biti vrlo slična nul točki originalne funkcije. Dobro, kažete, ok, možda hoće, možda neće. Ideja je da pokušamo to napraviti, da vidimo da li u sljedećem koraku, ako smo krenuli sa nekom prvom točkom, sa prvom aproksimacijom, da li ovo rješenje koje smo dobili kao nul točku tangente, da li je ta možda točka koju smo dobili bolja aproksimacija. I onda da iteriramo, slično kao kod metode bisekcije, opet krenemo dalje. Sada ću vam ukratko objasniti glavnu formulu ove metode. Krećemo od jednog parametra, koji je ovdje označen sa xn. Plavo je graf funkcije, a crveno je tangenta na plavi graf u točki koja ima koordinate xn, f od xn. Jednadžba tangente dana je pomoću derivacije, dakle f crtica od xn. I glasi ovako. Želimo pronaći gdje tangenta siječe x os. To sjecište zadovoljava dvije stvari. Prvo, to je točka čija y koordinata mora biti nula, a x koordinata sjecišta je neki broj i mogu ga označiti kako god ja želim, a ja želim da se zove x n plus 1. I drugo, to je točka na crvenom pravcu. Pa onda, znači kad uvrstim koordinate te točke u jednadžbu tangente, jednakost mora i dalje vrijediti za te brojeve koje sam uvrstio. Ono što sada vidim iz ove jednakosti je da mi ona dopušta da x n plus 1 izrazim uz pomoć svega ostalog. I tako dobijem da je x n plus 1 jednak ovom što vidim sasvim dolje desno na ovom ekranu. Sad ću tu glavnu formulu pomaknuti lijevo iznad slike, a ovaj desni dio ekrana ću iskoristiti da vam pokažem kako će izgledati naš algoritam za traženje nul točke funkcije. U fazi inicijalizacije na početku potrebno je postaviti jedan parametar koji će biti početna aproksimacija nul točke. I potrebno je poznavati kako računati vrijednost funkcije i kako računati vrijednost derivacije funkcije. Za taj parametar i za sve sljedeće parametre koje ću koristiti. Zatim dalje, u svakoj iteraciji proizvodim jednu novu aproksimaciju nul točke korištenjem ove ovdje formule. Ta formula uzima ovaj prethodni parametar kao parametar dirališta tangente i zatim daje novi parametar kao nul točku te tangente. Cijelo vrijeme se nadamo što? Da će taj novi parametar biti bliže nul točki funkcije nego ovaj stari parametar. I onda iterativno ponavljamo ovu formulu i tako stvaramo niz parametara za koje se nadamo da će konvergirati ka nul točki funkcije. U praksi, naravno, stati ćemo u onom koraku u kojem sam zadovoljan sa preciznošću. Idemo to vidjeti sad na ovom primjeru, ovaj jednostavni primjer, kako metoda tangente radi u praksi. Ono što nas osobito zanima je da vidimo hoće li doista svaki puta
novi parametar biti bliže nul točki od starog parametra i hoće li ovaj niz iteracija konvergirati ka nul točki. Ovu jednadžbu sam do sada već rješavao na više načina, tako da mi je ovo dobar jednostavni primjer za usporedbu različitih metoda rješavanja jednadžbi. Evo, kao što sam spomenuo, prvi korak kada želim primijeniti metodu tangente na rješavanje jednadžbi je da polaznu jednadžbu zapišem u ekvivalentnom obliku u kojem je na jednoj strani ostala samo nula. Izraz na drugoj strani jednadžbe sad ću proglasiti funkcijom kojoj tražim nul točku. Ranije sam također rekao da kod metode tangente nije dovoljno znati samo pravilo funkcije koje se traži nul točka, nego moram zapisati i pravilo za računanje derivacije. Evo, to sam ovdje izračunao i napravio. A na kraju treba mi i neki parametar od kojeg ću krenuti sa mojim iteracijama. Mogu ovdje navesti bilo koji broj, ali očekujem da će metoda bolje raditi ako taj broj bude već jedna dosta dobra aproksimacija nul točke. Ja ću krenuti ovdje od parametra 1,4. I sada dalje krećem s iteracijama u kojima koristim ovu ovdje gore označenu formu. Ja ću sad izračunati x1, tako da uvrstim 1,4 u ovu formulu na sva mjesta gdje se pojavljuje xn. Ja bih volio da zaustaviš video i da pokušaš samostalno izračunati nekoliko iteracija, da vidiš kako ti to ide. I nakon toga ponovno pokreni ovaj video, nastavi dalje. Dobro, ovdje sam ja dobio da je x1 ovaj ovdje broj koji ću ponovno iskoristiti u sljedećoj iteraciji. Tu sada računam dalje x2, tako da u formuli na svim mjestima gdje se javlja xn uvrstim x1. Ovaj račun je dosta jednoličan, a meni, a vjerujem tebi, već postaje dosadan. Ali naša računala su idealni alati za računanje upravo ovakvih iterativnih postupaka. Evo, ja ću se malo ovdje pomoći sa tabličnim kalkulatorom gdje sam složio ovu tablicu. A veza na tablicu nalazi se odmah ispod ovog videa, tako da možeš kliknuti i sam pogledati točno kako se to radi. Početni parametar naveo sam na prvom mjestu u stupcu aproksimacija. U sljedećim stupcima računam vrijednost funkcije i vrijednost derivacije za parametar iz stupca aproksimacija. Funkcija mi je ovdje označena sa f, a derivacija je označena sa g. Vrijednost u stupcu označenom sa f od x je ono što sam nazvao rezidual. I kod neprekidnih funkcija očekujem da kad parametar konvergira k nul točki, da će tada i rezidual konvergirati k nuli. Ovdje lijevo sam istaknuo koliko treba vrijednost funkcije u parametru biti blizu nuli, pa da mi taj parametar bude zadovoljavajuća aproksimacija nul točke. Također, ovdje lijevo imam napisanu formulu za funkciju i formulu za derivaciju, te početni parametar. Sljedeći redak u stupcu aproksimacija računam uz pomoć formule za metodu tangente. To je baš isti način kako sam računao ručno na prethodnom ekranu, samo što je ovdje dovoljno formulu napisati samo jednom i zatim je kopirati prema dolje. A računalo za nas određuje cijeli onaj dosadni postupak računanja. Pogledaj broj koji se ovdje nalazi u stupcu aproksimacija na mjestu prve iteracije. To je baš onaj isti broj koji smo ti i ja izračunali na prethodnom ekranu. Jednako tako, ranije smo izračunali i ovu aproksimaciju rješenja u drugoj iteraciji. Ovaj zadnji stupac pokazuje nam da već aproksimacija rješenja iz treće iteracije zadovoljava postavljeni uvjet da je rezidual manji od 10 na minus 10. Naravno, rezidual nije baš sasvim isto što i pogreška u aproksimaciji nul točke. A više o tom možeš pogledati klikom na karticu koja bi se sad trebala prikazati na ekranu. Međutim,
Čak i ako uzmemo u obzir ovu sitnu razliku u kriteriju zaustavljanja između reziduala i pogreške u aproksimaciji, ostaje ovdje primijetiti da smo zapravo vrlo brzo došli do dobre aproksimacije rješenja sa preciznošću koja nas zadovoljava. Ovdje smo napravili samo tri iteracije da bi došli do rješenja za koje je u metodi bisekcije bilo potrebno preko 30 koraka. Pogledaj kako brzo rezidual konvergira k nuli ovdje u ovom primjeru. Naša početna aproksimacija imala je rezidual sa prvom znamenkom na drugom decimalnom mjestu iza decimalne točke. U prvoj iteraciji sveli smo rezidual na četvrto decimalno mjesto iza decimalne točke. A odmah zatim na osmo ili deveto, koje je to već ovdje mjesto iza decimalne točke. Ova pojava dobro opisuje svojstvo metode tangente koje se naziva kvadratična konvergencija. U svakom sljedećem koraku greška je reda veličine greške iz prethodnog koraka na kvadrat. Naprimjer, kad je greška oko 0,01, kvadrat te greške je 0,0001, pa smo poduplali broj točnih decimalnih mjesta nakon decimalne točke. Otprilike nekako tako brzo može konvergirati metoda tangente. I to izgleda zbilja obećavajuće na ovom primjeru koji smo baš sad pogledali. Međutim, za razliku od metode bisekcije, kod kojeg smo imali dosta jednostavne uvjete koji su garantirali konvergenciju, koja je bila doduše dosta sporija, ovdje kod metode tangente imamo mnogo složenije uvjete. Ja ću detalje obraditi kasnije, ovdje ću ostaviti poveznicu preko kartice na koju možeš kliknuti. Ono što ću sada reći je samo najosnovnije što ti može sada pomoći da koristiš ovu metodu. Metoda tangente može doživjeti neuspjeh. I to ću ti odmah pokazati na nekoliko primjera u ova tri slučaja. Ako početni parametar nije dovoljno blizu nul točke, ili ako se dogodi da derivacija funkcije bude baš jednaka nuli u nekoj iteraciji, jer tada imaš problem sa računanjem ove formule, vidiš ovdje. I u trećem slučaju, kada druga derivacija ima prekid u nul točki, što ćeš vidjeti na sljedećem slajdu. Zamisli da tražiš nul točku metodom tangente za funkciju na slici gore lijevo. I odabereš polazni parametar oko 4. Tangenta, kao što vidiš na slici, će sjeći x os negdje oko minus 1. Ali tamo funkcija nije definirana, tako da nećeš dalje moći nastaviti s iteracijama. Problema ne bi bilo kada bi krenuo s početnim parametrom koji je bliže nul točki, na primjer ovdje oko 2. Očigledno, metoda tangente može imati problema kada polazni parametar nije dovoljno blizu nul točke. Kada se dogodi da je parametar u nekom koraku iteracije upravo nul točka derivacije, nastaje problem kao ovdje u primjeru na ovoj slici. Vidi, ako u nekom koraku iteracije imamo parametar za koji je derivacija nula, tada je tangenta paralelna s x osi i metoda ne može nastaviti dalje. Javila bi se greška u računanju, nazivnik bi bio nula. U ovom slučaju problem se mogao izbjeći da je polazni parametar bio dovoljno blizu nul točke, kao i ranije. U trećem primjeru predstavljam ti funkciju treći korijen od x. Ovo je primjer u kojem metoda tangente nikada neće pronaći nul točku, sa kojim god polaznim parametrom mi krenuli. Sa svakom novom iteracijom, aproksimacija će biti sve dalje i dalje od nul točke. Volio bih da ti to sam vidiš, tako što uzmeš moju tablicu koja je dostupna preko poveznice ispod videa i promijeniš je, tako da zamijeniš funkcije iz primjera koji smo ranije obradili i postaviš da radi s ovom funkcijom, pa da vidiš što se događa. Volio bih da zaustaviš video i da pokušaš to napraviti. Ova funkcija ne zadovoljava treći uvjet konvergencije koji sam spomenuo na prošlom ekranu. Druga derivacija funkcije nije neprekidna u nul točki i zbog toga nastaju problemi.
I na kraju, zadnji primjer danas, gdje metoda tangente opet ima problema s konvergencijom, zato što druga derivacija nije neprekidna u nul točki. Pogledaj, ako kreneš s početnim parametrom koji određuje ovu točku dirališta desno gore, tada je u sljedećoj iteraciji dirališta dano sa ovom drugom istaknutom točkom. Nažalost, tu je tangenta gotovo horizontalna i sljedeća aproksimacija nul točke je mnogo lošija od postojeća. Vidiš ovdje. Pripremio sam za tebe ovaj primjer u tabličnom kalkulatoru, gdje je već spremna funkcija i njena derivacija i izračunato je nekoliko iteracija. Pogledaj kako rezidual pada, pa raste. Ovo sad opet pada, pa odjednom skoči. Očigledno, u ovom primjeru bilo bi bolje koristiti neku drugu pouzdaniju numeričku metodu, poput metode bisekcije. Jer na kraju krajeva, bolje doći do rješenja problema sporo nego nikako. Na kraju, želim samo istaknuti da smo kod metode tangente iskoristili poznavanje derivacije funkcije. I tako smo dobili metodu koja je brža nego metoda koja koristi samo vrijednosti funkcije. Ovo će nam biti generalno slučaj. Što više svojstava funkcije poznajemo, imamo mogućnost iskoristiti ta svojstva, da problem traženja nul točke riješimo na bolji i brži način. Ako znamo računati samo vrijednosti funkcije i ništa više, tada ne možemo koristiti ovu metodu i moramo se zadovoljiti sporijim metodama. Ubrzanje koje smo osjetili dolazi uz jednu manu, a to je nestabilnost metode. Vidjeli smo da postoje slučajevi kad metoda tangente neće uspjeti pronaći nul točku. U takvim slučajevima, ako imamo mogućnost, potrebno je izabrati neki drugi početni parametar. Ako iz nekoliko pokušaja ne uspijemo natjerati ovu metodu da konvergira, a prije toga smo na jednostavnijim primjerima uvjerili se da nam je metoda dobro implementirana u računalu, tada je najbolje odustati i pokušati s nekom drugom, robusnijom metodom. Često je ovakva ili neka slična metoda implementirana u nekom od uređaja u modernom radnom okruženju neke od profesija današnjice, na primjer u strojarnici, kontrolnom mjestu gdje se rješava neki praktičan problem i slično. Ponekada greška u radu takvih uređaja može biti upravo zbog toga što nisu ispunjeni uvjeti metode koje smo ovdje naveli. Uređaj može dugo vremena raditi bez greške, ali u promijenjenim uvjetima dolazi do drugačije funkcije ili drugačijih početnih parametara koji mogu rezultirati greškom. Operator vjerojatno neće imati načina da popravi grešku, osim da ponovno pokrene uređaj i nada se da se greška neće ponoviti. Ali zato se kod procesa u kojima bi ovakve pogreške bile kobne promjenjuje redundancija, gdje se isti problem rješava nezavisno na nekoliko načina, poput sustava fly-by-wire na suvremenim zrakoplovima, u nadi da neće baš svi implementirani načini rješavanja praktičnog problema otkazati istovremeno. Ovdje na završnom ekranu postavio sam nekoliko videa koji bi te mogli zanimati. Na neki način su povezani s metodom tangente. Pozdravljam te do nekog novog susreta.